Dobar dan svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću sa vama podijeliti recept za moje omiljene kekse, čokoladne kekse sa komadićima čokolade, popularnijeg naziva Chocolate Chip Cookies. Vidite da sam ovdje pripremila cijelu toga što nam treba. Znači, što za miješanje, što za pečenje. Ovako, sve sastojke koji su mi potrebni za ovaj recept napisat ću vam dolje u opisu ovog videa, da ne bi bilo greške. Vidite sami da ovdje je jedna velika bijela puna čokolade. 320 grama čokolade za kuhanje. I točno toliko je treba i biti. Znači, ako pokušate raditi ove kekse sa onim što možda imate negdje u špajzi, u kuhinji spremljeno, jede vam se slatko, pa okej, ajde idem napraviti nešto na brzake, neće ići ako nemate baš toliko čokolade, jer ovo jednostavno neće uspjeti i neće biti tako fino ako nemate dovoljno čokolade. To je možda najbitnija stvar za ovaj recept. Ima tu još dosta tih nekih caka, proći ćemo to sve kroz izradu ovih finih keksića. Za početak moramo imati isto tako dosta maslaca, 220 grama maslaca sobne temperature. Ako se ne sjetite staviti maslac na sobnu temperaturu prije nego što krenete raditi ove kekse, neće škoditi da maslac direktno izvađen iz hladnjaka stavite na tanjurić i stavite ga u mikrovalnu na 2 puta po 20 sekundi i onda će on postati evo taman ovako dovoljno zagrijan da se može lijepo izmiksati. Znači, za početak ćemo miksati svu tu količinu maslaca sa svom količinom šećera i sa cijelom jednom vrećicom vanilin šećera. Ja ovaj put koristim običan bijeli kristal šećer, znači ukoliko ste ljubitelj smeđeg šećera, da pače, možete ga staviti, možete staviti pola smeđeg, pola ovog običnog bijelog, kako god vam volja. Znači, ja najčešće ove keksiće radim ne sa smeđim šećerom, nego sa evo, ovim bijelim kristal šećerom. Prvo ću izmiksati maslac sa šećerom dok ne postane onako malo pjenasto, a onda ćete vidjeti šta nam slijedi dalje. Evo ga. I kada znači maslac i šećer postanu evo ovako otprilike sjedinjeni, znači idem si pomoći sa špatulicom, malo ovako sa rubova posude sve staviti na sredinu i u ovome trenu dodati 2 cijela jaja. Pa opet sve skupa promiksati dok se sve jako, jako dobro ne sjedini, jer ako ovaj korak ne napravite kako treba, neće ispasti tako fini. Dobro, znači nakon sigurno pune dvije minute miksanja dobili smo, evo pogledajte sami kakvu smjesu, znači prilično svjetlo žutu. Ovaj trend kada u maslac i šećer dodamo jaja, smjesa bude onako baš izrazito žuta i što više miksate, smjesa će postati svjetlo žuta i onako punija pa huljastija, jer ipak dolazi do toga da se jaja mešaju sa šećerom, uslijed toga se šećer otapa i smjesa postaje fino, kompaktna kako treba biti. Prije nego što dodam sve ostale suhe sastojke, pomiješat ću znači brašno sa pola žličice praška za pecivo, puna jedna žličica, čajne žličice, sode bikarbone i jedna žličica soli. Da, da, dobro ste čuli, kuhinske soli. S obzirom da su ovo keksi u koje ide stvarno jako puno čokolade, sol će pospješiti okus te čokolade, vjerovali ili ne, svakako probajte, pa ćete vidjeti razliku. Sve sam suho dodala, znači sa jednom pjenjačom ovako malo to razmiješati, kako ne bi ostale te grudice sode, praška za pecivo slučajno negdje na jednom mjestu. I sada otprilike u 2 ili 3 navrata ove suhe sastojke dodati u ovu izmiksanu masu od jaja, maslaca i šećera. Sada kada smo evo dobili ovako jednu jedinstvenu biskvitnu smjesu, malo moram to sve skupa pogurati na sredinu, vrijeme je da dodamo i čokoladu. Ja za ove keksiće najčešće koristim najobičniju čokoladu za kuhanje, bilo kojeg proizvođača, znači možete koristiti tamnu čokoladu sa puno kakaa.
i tada ćete dobiti i kekse upravo takvog okusa. Znači, čokolada sa otprilike 40 do 50% kakaovog udjela meni je idealna jer nije pregorka, s obzirom da je stvarno ima puno. Ali ako vi volite baš onu gorku čokoladu, vi stavite onu koju volite. Ovaj korak sada možete napraviti ručno, tako da ove komadiće čokolade umiješate sa kuhačom, a možete evo i sa ovako sa kuhinskim strojem. Možete također još koristiti već gotove one čokoladne mrvice. Ne mislim pritom na one sitne mrvice za ukrašavanje torti, nego na baš razlomljene male one chocolate chips. Zato se ovi kolačići tako i zovu, upravo po tim malim komadićima čokolade. Ali evo, ovo je meni ovako puno, puno isplativije. Znači, svu čokoladu dodam odjednom i jednostavno pustim da ovaj mikser odradi svoje, da se sve skupa fino spoji. Ok, evo ga, smjesa za keksiće nam je ovdje spremna i sada pripremite si tri velika lima. To su ovi limovi koji vam dođu sa pečnicom. Ako nemate tri velika lima, vrlo je lako moguće da nemate, onda ćete raditi u jednom, ali na tri puta. Tri velika lima zato što, ja sad ćete vidjeti, točno koliko nam treba mjesta u stvari za ove keksiće. Isto tako je dobro imati pri ruci papir za pečenje, jer ćete se tako smanjiti vrijeme čišćenja, keksiću se neće zalijepiti, ne morate premazivati ove tepsije sa mašću, ni sa maslacom, ni sa ničim, papir za pečenje i mirni smo. Ok, to je spremno. Sjetite se pečnicu zagrijati na 190 stupnjeva. Uzmite si jednu gradericu za sladoled. Meni je najjednostavnije raditi sa ovim i to mi je ta nekakva mjera, jer kad radim sa ovakvom gradericom za sladoled, onda dobijem ravnih 36 keksića. I sad, ako nemate gradericu za sladoled, možete ovo raditi uz pomoć dvije žlice, na neki način radite te hrpice, snađite se, šta da vam kažem. Pripremite si isto tako jednu čašu sa vodom u koju ćemo povremeno umočiti gradericu za sladoled, da nam bude jednostavnije vaditi kolačiće, keksiće, hrpice. Znači, zagrabiti lijepo kao da grabite sladoled, jer ova masa je evo upravo tako mekana. Znači, punu jednu ovu kuglicu i lijepo je staviti na papir. Onda, potom idemo raditi drugu. Znači, to. I sad vidite da ostavljam prilično onako mjesta između ovih hrpica. To mi je zato što ovaj chocolate chip cookies ide dosta sode bikarbone i oni će se pečenjem skroz onako razviti i dobit ćemo u biti ovako velike diskove. Znači, mora vam biti najmanje 2,5 cm između svake ove kuglice kako bi se one lijepo ispekle. I zato sam u startu i rekla da vam trebaju 3 lima, jer je to tamo evo, ovako nekakva optimalna veličina u koju će vam stati sve kuglice, a da ne budu preblizu jedna druge. Znači, to vam je to. Znači, na isti ovaj način pripremite si lijepo svu količinu i onda ih samo idemo peći. I evo ga, naši su keksići spremni za pečenje. Vidite sami da sam ja odmah pripremila sva tri lima, zato što imam pečnicu na vrući zrak i peći ću ih sve odjedanput. Ako i vi imate takvu pečnicu, napravite tako. Ako nemate, onda pecite jednostavno lim po lim. Ono što je bitno je to da ove kekse ne prepečete. Znači, oni se peku ravnih 10 minuta na 190 stupnjeva. Nakon toga ih vadimo van, oni će biti jako mekani, činit će vam se da uopće nisu pečeni do kraja, ali to tako mora biti. Na takav način keksi će ostati savršeno fini, onako sočni iznutra, krckavi izvana, ta čokolada će se onako topiti božanstveno. Okus je, ne znam, neopisiv, vidjet ćete kad budu gotovi. Idemo ih sada ispeći, a onda navaliti na njih svim svojim čulima. I evo ga, keksići su gotovi, pekli su se točno onoliko koliko sam vam rekla u početku. I vidite što im se dogodilo, kako su se oni lijepo ovako raširili. Zato smo morali imati te malo veće razmake između keksića da se ne bi slučajno spojili. Onda jednostavno ne bi lijepo vizualno izgledali. Keksići su ovog trena izvađeni iz pečnice, mekani, evo čisto da vidite koliko, znači teško se uopće vade, vidite kako je to još uvijek. Oni se sad moraju ohladiti potpuno, ovako na ovim limovima na kojima se peklo i onda će postati savršeno fini krckavi da ih sve možete lijepo staviti u nekakve kutijice ili na hladnjeve.
od ove količine ispalo je ravno 36 keksića. Pa vjerujem da vam čak neće ni trebati one metalne kutije za pospremanje, jer ćete sve pojesti jako brzo. Ovo je urnebesno fino, savršeno sočno. Najbolji keksići sa čokoladom koje sam ikad u životu probala i raditi i jesti. Probajte što prije, javite mi u komentarima kako vam se svidjelo, kako vam je ispalo i naravno pretplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to još niste napravili i budite s nama i sljedeći put. Vidimo se tada.